Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jedan dnevni divan i danas vam donosimo, nadam se, zanimljive teme. Pridružite nam se i u ovoj emisiji. Za početak imamo jednu zanimljivu temu i zanimljivog gosta. Po prvi puta u dnevnom divanu Tihomir Ivanetić, glazbeni producent. Dobar dan i dobro mi došao u dnevni divan. Hvala lijepo, pozdrav tebi Rebeka i cijenim tvojim gledateljima. Evo, za početak imamo jednu novost. Dakle, izašao je novi singl Majko Šumanovačka. Prepustit ću tebi da nam sve ispričaš. Nedavno je bila i promocija na CMC-u. Pa da, evo, prije, ne znam, 7-8 mjeseci, velečasni Ivan Živić koji vodi svetište u Gunji, jel, majka, gospa Šumanovačka, jel, a pjesma se zove Majka Šumanovačka jednina, jel, i dobio sam, na jednom sastanku smo bili, dobio sam tekst, to je ono što mi on dao, za sve ostalo smo riješili i to je teklo sve. Ono kako sam ja zamislio, znači Slavko Nedić, urednik Katoličkog radija, glazbeni urednik, je napisao glazbu, Veljko Valentin Škorova ga napravio aranžman. E, onda je došlo ko će to otpjevati i onda mi je sinula ideja da dovedem trojicu najbolji od najboljih, to je Stanko Šarić koji je u tamburaškoj priči, tata, jel, zatim Žah Houdek i Peru Galić u rock priči, jel tako. I sad, teško bi to bilo, jel, na tri različita žanra raditi cijelu priču, tako da sam napravio podlogu vrlo jednu, onako jako minimalna, jel, klavir, violina i bas prima. A oni su pjevali svako na svoj način u toj pjesmi. Znači, evo, mogu reći tambur i svirao moj suradnik Krunoslav Dražić, violinu Antun Stašić, klavir Slaven Batorek. Znači, sve su poznata imena u svijetu glazbe. I napravili smo jednu krasnu pjesmu što se evo vidi već nema još ni dva dana, već ima 6000 pregleda na YouTube-u. I onda smo prije jedno mjesec dana snimili spot za tu priču. Jel? I što će imati, ja se ispričam što te prekidam, naši gledatelji će imati prigodu i vidjeti. Da, i čuti. Prije mjesec dana smo snimili spot u svetištu. To je odradila produkcija Nova i da, još je u pjesmi sudjelovao i Vjekoslav Janković, glumac, koji je jedan dio čitao, jel, tekst koji je na završetku pjesme. I u ponedjeljak smo imali, ajmo reći što kažem, no, live premijeru u mjesnom domu u Gunji, gdje je bilo jako puno ljudi. Ja sam se baš iznenadio. Mislim, on iznenadio, mislim, ono, ali jako, jako puna dvorana bila. Gdje je bila i Vinkovačka televizija. Evo, Tanja mi kaže da je to sinoć bilo. U Dnevniku. Da, tako da, evo, baš sam sretan i drago mi je, dobio mi jako lijepe komentare. Mislim, to je pjesma koja je trebala, pošto ljudi ne znaju, ove godine je, koji ne znaju, jel, ove godine je 650 godina svetišta toga. I kroz cijelu godinu se organiziraju neke ekskurzije i tu već je bilo promocija dvije knjige o svetištu i neka isto pjesme o... Zbirka pjesama i da, monografija. Da. Tako da i kroz cijelu godinu, sad ne znam, mislim da je 17.6. koncert tamo veliki, misa, dolazi papi nunci, tako puno stvari se kroz godinu stvari dešavaju, a ta pjesma i taj spot su trebali brendirati to svetište. Zato sam i pozvao ove moje prijatelje pjevače da se na taj neki način brendira svetište. Evo, ne znam, 10.6. je i na HRT-u premijera, treba bi biti gost u Dobroto Hrvatska. I sad ide po televizijama. Evo, vi ste ovdje najbrži, jel, najbrži prst, Vinkovačka televizija, jel, poslije CMC-a je bilo u ponedjeljak premijera isto. I tako, evo, sad kreće ta pjesma u svoj neki život i priprema se, evo, i zbor da će na toj misiji koja bude bila, da će zbor izvesti tu pjesmu u svom tom nekom pučkom. Jer ljudi vrlo brzo pamte refren, čak evo tu večer Slavko Nedić je bio s gitarom. I ono, on je svirao, već je cijela dvorana pjevala refren. Sad jer su oni čuli pjesmu prije, nisu imali ideje, ali uglavnom pamtiv je refren, tako da mislim da će to... da bi trebalo to malo ući u puk i da se samim time to svetište, to je kao himna svetišta
u Šumanovcima. Snimano je naravno kod tebe u studiju. Da, ja uvijek to sam dobro. Kako teče taj proces, koliko je trajalo, koliko je zanimljivo spojiti takve pjevače, takve glazbenike u jednom takvom projektu? Pa je, da, teško je, pazite, tu trojicu ljudi dobiti na isto mjesto u isto vrijeme je jako teško. Znači, aj dobro snimanje u mom studiju, u Rokoko studiju, to se ono u fazama radi, jel, prvo je, ne znam, bio Stanko, pa je bio Žak, pa je poslije Božića bio, ne znam, Pero. To je to. E, sad treba spot gdje moraju biti sva trojica odjedan put. To je to. Ali mogu reći da smo se dogovorili, dečki su profesionalci, znači ja njima njih nazovem, mi se dogovorimo to u pola sata. Dakle, ljudima je to možda najbrže i naj, što su veći profesionalci, to je lakši dogovor. To je lakši dogovor, to je istina. Kada govorimo o glazbi koju snimaš kod sebe, koju mnogi glazbenici snimaju kod tebe u studiju, nekako pokušavaš tu tamburašku glazbu progurati u mainstream. Koliko je ima i koliko je tu u principu te nekakve pop tamburaške glazbe koja nekako zaglušuje taj prostor ili ima mjesta za sve, za tvoj studio i za Strizivojnu se kaže da je mali Nešvil. Da, tamburaški Nešvil. Pa gledajte, ja sam skroz na putu u tom smislu kad ne radim u studiju, sam na putu. Evo, jučer sam bio, na primjer, u Beogradu i na ovom sadu ja sam imao nove ove dogovore glazbene. Jučer sam konkretno bio sa braćom Teofilović, znači to bih htio prepakovati u neku drugu priču. A što se tiče ove priče, što, znači, ne bih tako rekao možda bezobrazno, ali nema ozbiljno pjevača koji nije prošao kroz moj studio, da ne govorim o Tereze Kesovi, Arsena Dedića, Gabi Novak, Ibrice Jusića, Zdenke Kovačiće, Žaka Houdeka, znači to su ono sve, Vera Svoboda, zadnja pjesma koju je snimala, prije par godina to je Vera Svoboda bila, to je zadnja pjesma koju je snimila ona. Mislim, sad hoće još snimat, ne znam, ali evo to. Tako da ima puno ti pjevača. Ja pokušavam na jedan drugačiji način donijeti tamburu. Evo, ja sam neki dan razgovarao na sastanku, a tu kraj mene je bio, na jedno dva metra, bio gospodin Siniša Škarica, koji je, na primjer, bio alfa i omega, jel, u to. I kad sam razgovarao s jednim pjevačom, neću otkriti s kojim, znaš, i onda on, znaš, ti pomeniš nešto, tambura, ovo, ono, ta. I onda gospodin Siniša kaže, ne, to nije tambura, u kakvom obliku vi, percipirate na taj način. Mislim, naravno, tu pjesmu, ja s tim pjevačima ne radim sad, naravno, Bečarac i Vesela Šokadija. Iako sam i to radio velike, one mega projekte sa 500, 600, 700 statista, ali kad se radi ovakva stvar, ja uvijek kažem da prema tom pjevaču, znači mi prema pjevaču krojimo ruho. Znači, ne sad da mi njega uvlačimo u neku priču. Evo, konkretno, evo jedan, mogu reći, ekstreman primjer, Zoran Predin. Znači, iza njega smo napravili aranžman i snimili pjesmu koja se zove Rusva je u kadi, može se pogledati. Tako da, to, a jako sam povođen činjenicom Gorana Bregovića, kad smo razgovarali, kad sam bio kod njega, kaže, vidi ovako, vrlo jedna pametna, kaže, ne možeš s kima prodavati led. Znači, sad ćemo mi rok ovdje prodavati u Ameriku. To ne ide. Ali ja ne radim ni tamburu, ono na taj način da je to ono prvi, drugi, treći, ko što se radi u Slavoni, na taj način nego pokušavam. Taj žan sa nekim perkašenima. Crossover nekada. Tako nešto u tom nekom smislu prezentirati tim glazbenicima da bi oni shvatili da je to. I vrlo brzo, evo sad nakon tog razgovora u Zagrebu, u Croatia Recordsu, on kaže, ja bih želio čovjek da ta pjesma bude na mom albumu. Znači, čovjek koji je popero, to hoće, neću reći ime, ali taki se razgovori. I onda vrlo jako teško, ne teško, vrlo brzo ljudi pristaju na te stvari. Ali prvo moraš, taj razgovor ne može biti preko telefona. Znači, taj razgovor se može samo dogovoriti sastanak preko telefona i sjesti i otići u to mjesto. Ja cirkuliram, znači, Srbija, Bosna, Hrvatska, van, čak i Chicago. Evo sad radim isto neke stvari za neke producente iz Beverly Hillsa. Znači, to je to. I sada mi, evo, isto bi trebalo za koji dan doći opet na pjevač iz Beča. Znači, nema veze s tamburom, ali hoću reći te neke stvari. Imam vrhunsku ekipu, znači, koji su number one, Kruno Dražić, Damir Butković, Budo i još ta ekipa koja je sa mnom. Znači, da se ne libim nikom, nijednom muzičaru pristupiti i ponuditi na takav način jedan projekt, jer znam da će to biti odrađeno u najboljoj mjeri. I što kaže, ono, još uvijek imam taj žar
kad radim, uvijek se naježim, uvijek i na neke svoje pjesme ako su mi lijepe. Znači, ono, ko malo dijete sam, nisam ono samo da se to napravi, nego uvijek uživam u toj nekoj priči. Što je s tekstovima? Ima li dobrih tekstopisaca danas i koliko je teško pisati za tamburu? Vjerujte mi, ja na dnevnoj bazi dobijem najmanje 20 ili 30 pjesama od ljudi. Ono. I dao sam sebi za pravo, jer to mi Žak jedan put rekao isto, propustio je isto jednu pjesmu što tako nije slušao i te neke stvari. I onda, a to je isto dvosjekli mač, kažeš, ne znam, super, sviđa mi se, oni već onda vide, to bi trebao taj pjevač otpijati. Znači, tu isto ima neke te stvari, ne mogu svima isporučiti. Momentalno, najviše radim sa Bobanom Đeverdanovićem, zato što mi on jedan drugačiji pristup ima glazbi. Malo sam se umorio od ove fast food glazbe kod nas, ja to tako zovem. Da. Trenutna vrijednost, trajna glupo, što ja kažem. I možda ja griješim, ali pokušavam njegovu tu popersku, lalošku, tu neku priču, iako ljudi prenijeti ovdje, ali iako ljudi to vrlo brzo prepoznaju. Evo, Vlado Kalember mi je neki dan rekao, kaj to je kod Đorđe Blašić pisao u tom nekom spisu. A to mi je ta neka poanta. Mislim, e pa upravo je to na tragu tog mog pitanja. Imamo li mi takvih nekih tekstopisaca poput Balaševića? Dakle, surađivao si s Arsenom Dedićem. Da. On je negdje u tom rangu što se tiče, dakle, pjesnik, kantautor. Ali ima li tekstopisaca koji bi mogli upravo napraviti taj nekakav prijelaz i odvojiti tu tamburašku glazbu? Gledajte, ima jako puno tekstopisaca. Ima jako krasnih ljudi, to neki su i vrlo samozatajni i to, ali uvijek dolazimo do onoga šta je slušljivo, šta nije slušljivo. Znači, publika je ta koja bira. To je jako teško tu balansirati između neke kulturice i neke ono da je to catch pjesma, da ovo, da ono. I to je jednostavno, ako uđeš u tu neku fast food glazbu koja je trenutno napravi 100.000 pregleda, onda si zapostavi ovu stranu. I to je jako teško balansirati između te, ali ja radim svoju priču. Evo, prije nekoliko tjedana, koliko je bio mi jedan pjevač novi kojeg sam ja uzeo, ajmo reći, pod svoje, Josip Paulić. Znači, čovjek je napravio vrlo lijepu pjesmu, isto autor je Boban Đeverdanović. Znači, krenio od početka, rekao sam idemo od početka, Festival Kaptol, drugo mjesto stručnog žirija. Ugostili smo ga u dnevnom divanu. Zato i pričam. Nakon toga dobio je pravo da se pojavi na Požeškom festivalu kao drugoplasire. Već sam ga sada pripremio, već su gotovi aranžmani. Orkestar u Novom Sadu priprema. Pojavit će se 15.9. na Tamburica Festu u Novom Sadu. I tu je ta priča. Znači, ako radiš jazz glazbu, onda radiš jazz klubove. A kod nas je vrlo, vrlo to pomiješano. Ti dođeš na, ja bih to tako karikirao, na jazz festival, a tu svira heavy metal. Zašto je to tako? A zato što se, gledajte jednu stvar, to je sad jedna tabu tema kad bi ja to sad pričao zašto je tako. Zato što današnje vrijeme kada postoje festivali, gledajte, ja sam sponzor. Ja sam vama dajem 100.000 kuna. Apsolutno, ja imam svog favorita kojeg hoću da bi stavite na festival. Da, standardna priča, da. Mislim, to je to. Mislim, nemamo se šta lagati. Uglavnom, to je to. Možda to negdje nije, možda je, ali većinom je to tako u to neko svire. Zato i postoji ti, ja bih rekao, trebalo bi tako biti klubovi ili ne znam, koji se bave kojom glavom, kao što je bio BP jazz klub, tamo gdje su ljudi koji su dolazili u mali klub, ljudi su tamo dolazili, nisu sino očekivali tamo da neko, ne znam, da pjeva Jelena Karleuša, pričam bez veze, i tako te stvari. To bi se upravo moglo napraviti sa tamburaškom glazbom. A je, pokušavali su ljudi to, ali to vrlo brzo prerasta u nešto drugo. Bio je šokački disko u Đakovu, isto jedno vrijeme jako lijepo, tamo su dolazili mladi, što je najljepša ta priča. Ali brzo, sve to vrlo brzo, jako je teško trajati. Nije problem. Što treba za trajanje? Koji je recept za trajanje? Za trajanje treba puno rada, odricanje i ostali stvari. Znači, nešto bljesnit i nestat, to nije poanta. Jedan je isto rekao, uvijek ja to citiram tako ljude, kad sticam više tuđi početaka. Da. Znači, skroz neko počima, ajde, daj, treba pomoć. Teško se zadržava kvaliteta. Da, ali ti ljudi onda dolaze, treba potaknuti, ali ne mogu odmah biti
alfa i omega u cijeloj priči, to tako ne ide. Koliko su tu problemi te neke mlađe generacije koje su navikle upravo na taj instant popularnost? Može vidi, svijet, život se nikad ne mijenja. Znači, život je život. Čovjek odraste, puza, hoda, tri onda noge, kako ona ide cijela priča. Znači, možeš ti letiti, možeš bilo kako, ali jednostavno ta neka priča ne dozvoljava. Sve to brzo. Gledajući sve filmove i kad pogledate Netflixu o životima tih vrhunskih ljudi, koji to, i oni su padali jako i obično su to neki tužni životi, na kraju završava i tako. Evo. Tako da jednostavno, ja samo kažem da ono što radiš, prvo osnovno ti moraš vjerovati u to da bi neki drugi vjerovao. Znači, ako ti sam ne vjeruješ u tu pjesmu koju si napravio za dva dana da bi ona treći dan bila na festivalu, pa znači da ni slušatelji u to neće vjerovati. Znači, pjevaš o Slavoniji, a ti u biti sleće ti galeb na rame. Znači, to je ono što čovjek treba vizualizirati tu pjesmu. Evo, to je moje neko mišljenje. Možda ja to nekako smiješno, sarkastično govorim, ali to je moje mišljenje. Ja vjerujem da su te naši gledatelji potpuno razumjeli, a samo smo malo zagrebali ispod površine, da. I pozivam naše gledatelje da pogledaju dakle, naš razgovor u jednoj od budućih emisija Kulturoskopa, gdje ćemo malo zagrebati i dublje ispod površine i posjetiti te u studiju i prikazati im cijeli tvoj rad, a do tada ćemo pogledati novi spot, dakle Uživancija. Hvala ti lijepa što si gostovao. Hvala vama i uvijek sam ovdje dobro došao. Evo sad je spomenuo i Krešo 94. kad sam bio u Noćnom pješaku i uvijek se lijepo ovdje osjećam. Zadnji puta sam bio kod Blanke, ne znam šta je bilo isto na vrijeme Vinkovačke jeseni. I uvijek se lijepo osjećam. I televizija je ta koja je, mi se moramo ljudi bazirati na lokalnim televizijama koji su nama nešto bitno i to. Ne trebamo se globalizirati, nego jako imamo divne voditelje, jako lijepe emisije, jako sam uživao, sad sam malo produžio od Jasenke, ono, kako se zove, ono, što su zvodali po selima. Život piše priče. To mi je ono bila turbo emisija. To je jako bila gledana emisija. Tako da treba se više, evo, nema veze da li je to pjesma, emisija, bilo šta. Sva ta priča ima svoj put. Nešto ako je dobro, dobro je. Nađe put do publike, da. A naći će i Majka Šumanovačka. Dakle, Fičinu do Koko orkestar. Tako je, to nismo spomenuli. A evo, sada će imati naši gledatelji pogledati prigodu, pogledati dakle, spot. Hvala ti lijepa na razgovoru. Hvala i vidimo se uskoro. Hvala. U nekoj novoj emisiji. Hvala. Alšanski samostan Svetog Franje bio je ovdje velebno zdanje. Povijest o tome govori, piše, ni turska sila trag mu ne zbriše. Stoljetni hrastovi ponosno stoje i duge godine svjedočki broje. Uzdižu misli u nebeske visine, duša se napuni Božje blizine. 6,5 stoljeća ti si s nama, za nas se moliš, nas zagovaraš. Ti si majka dobrote i nade, ostani s nama sve naše dane. 6,5 stoljeća ti si s nama, za nas se moliš, nas zagovaraš. Ti si majka dobrote i nade, ostani s nama sve naše dane. Je skriveni gospin dom, ona je majka narodu svom. Voda iz denca prosvjetljuje oči, uvijek će zahvalan puk ovdje doći. Šireći ruke majka tu čeka, grlina snježno, naručja meka. Njezina toplina ovdje se kuša, srce mi puno
prepuna duša. Šesti pol stoljeća ti si s nama, za nas se moliš, nas zagovaraš. Ti si majka dobrote i nade, ostani s nama sve naše dane. Šesti pol stoljeća ti si s nama, za nas se moliš, nas zagovaraš. Ti si majka dobrote i nade, ostani s nama sve naše dane. Vraćam ja tako rado vidjeti braću Božje stado u skladu prirode i duge prošlosti duh moj predaka svuda se osjeti. Hvala ti majko za milosti dane, za ljubav što tješi vida nam rane. Staro i mlado, svatko te treba da nas povedeš ravno do neba. Šesti postoljeća ti si s nama, za nas se moliš, nas zagovaraš. Ti si majka dobrote i nade, ostani s nama sve naše dane. Šesti postoljeća ti si s nama, za nas se moliš, nas zagovaraš. Ti si majka dobrote i nade, ostani s nama sve naše dane. Ostani s nama sve naše dane. Grobovi govore i naši oci, sveto je tlo Šumanovci. Poštovani gledatelji, evo mi smo već započeli razgovor. Vrijeme je da nam se i vi pridružite. Uvijek dragi gosti, amaterski glumci. S nama je, idemo ovako redom, Monika Nikolić. Dakle, ona je glumica gradskog amaterskog kazališta u Županji. S nama je i Dorijan Petričević. On je također iz GAKA Županja, ali s nama je Zdravko Šinjori. Dakle, on je kazalište, amatersko kazalište Vika Živković Retkovci. Dobar dan i dobro mi došli u Dnevni divan. Dobar dan. Hvala. Čestitke još jednom. Ja vjerujem da naši gledatelji već znaju, s obzirom da pratimo vas i pratili smo vas i u Vodice. Dakle, predstava Pljusak, najbolja je amaterska predstava na ovogodišnjem 63. festivalu hrvatskih kazališnih amatera u Vodicama. Čestitke još jednom. I evo, za početak idemo dojmovi. Damu ću prvu. Monika, kakvi su tvoji dojmovi nakon povratka doma? Što kažu prijatelji, što kažu obitelji? Pa meni je to bio prvi festival, tako da sam ja oduševljena. A prijatelji i obitelj, svi su čestitali i mislim da su se jako iznenadili. Dakle, bilo je uistinu prelijepo. Uz to što je predstava Pljusak proglašena najboljom, dakle, predstavom na festivalu, bile su tu još i četiri nominacije. Dakle, i Josipa Jurković za najbolju sporednu glumicu, ali i četiri nominacije. Zdravko Šinjori za najbolju ulogu. Što ti znači ova nominacija? Dakle, prepoznali su te, bili smo i na okruglom stolu, prosudbeno povjerenstvo je imalo svoju riječ, dakle, sve su vas pohvalili. Pamtim rečenicu, Marko je dakle, odličan redatelj, no ništa bez inteligentnih glumaca koji su tu da jednostavno sklope sve tu u jednu dobru priču. Pa, znači mi puno, naravno, evo, bilo je tamo 300 glumaca, a dobiti tako i nominaciju zapravo da budeš među tri najbolja glumca festivala, naravno da puno znači.
A i baš to nekako smo se kao ekipa svi skupili i mislim da smo jedan dobar posao napravili i kad smo kretali baš smo pričali kako bi bilo lijepo da ovo ostane zabilježeno. I evo, zabilježili smo sve to, tu pobjedu i bili smo baš ono lijepo ponosni i kad smo krenuli rekli smo idemo ono lijepo predstaviti našu županiju i mislim evo da smo uspjeli u tome. Sigurno da jeste. Dakle, dvije nagrade, sveukupno 6 nominacija, a između tih 6 nominacije jedna je i Dorijanova. Dakle, 16 godina, tvoja prva nominacija, drugo državno, ako se ne varam. Tako je, drugo državno. Prošle godine smo bili sa predstavom Ivica i Marica u Začanoj šumi. Prva nominacija, mislim, ovo stvarno nisam očekivao, a još manje sam očekivao da pobjedimo sa najboljom predstavom i evo, presretan sam, svi smo presretni, preponosni, nismo ovo očekivali, evo. Ali uspjeli smo. Sve vas veže ljubav prema kazalištu, amaterskom kazalištu. Dobili ste pohvalu, naravno da, ne naravno, nego dobili ste pohvalu da predstava može igrati u bilo kojem profesionalnom kazalištu i da se može mjeriti sa profesionalnim predstavama. Ja vjerujem da vam je to godilo. No, ovaj predznak amateri znači u principu ljubav, čista ljubav. Ili tako, Monika? Tako je, da. Amaterizam znači da radiš nešto iz ljubavi. Jedina razlika između nas i pravi glumaca je to što su oni plaćeni za taj posao. A mi dolazimo tamo zato što to volimo. Svi imate i svoje svakodnevne poslove, Dorijan školu. Ti također imaš posao učiteljice. Kako to spajaš? Što kažu učenici u školi? Jesu li ponosni na svoju učiteljicu? Pa učenici su prvo su bili iznenađeni, onda su došli na moju prvu predstavu Vlak u snijegu koja je bila za djecu i došli su svi s roditeljima, a nakon toga evo krenuli smo sa predstavom Pljusak. To sam im rekla da ne dolaze. Tema nije usklađena s djecom. I drago im je. Ponosni su na mene kao što sam ja ponosna na njih kad oni uspiju nečem. Dorijane, što kažu tvoje u školi? Kako je tebi uskladiti školu i probe, naporne probe, prave probe, profesionalne probe? Znate, provoditi sate na probama, slušati upute redatelja. Kako to izgleda kod tebe? Pa u školi su mi svi čestitali, svi su ponosni tako što me poznaju i što sretni su zbog mene. A kako usklađujem to sve sa školom? Pa mislim kad nešto volim, kad bilo tko nešto voli kao što ja volim kazalište, to stvarno nije problem i uz dobru organizaciju sve se može, nije problem ni ostajati tolike sate koliko smo ostali na probama i kad redatelj Marko Sabljaković bude malo naporan, ali mi smo svi stvarno tamo, kao što je Monika rekla, iz ljubavi i nama to volimo i uživamo tamo. Njemu je sve oprošteno, on njemu smije reći. On smije sve reći. Pozdrav za Marka. Pozdrav za Marka. Za tebe svi kažu da si baš ono u naponu snage, da si sazrio kao glumac. Ova ti je uloga uistinu odlično sjela. Stanko Marić i Pljusak. Što učini ovaj Pljusak od mene? Da. Klasična tvoja rečenica iz predstave. A tako je, da. Bilo je teško, moram priznati, jer evo, lik Stojana Marića, on vuče cijelu ovu predstavu i treba dosta energije, treba dosta rada. Ali evo, nekako ja imam iskustva već dugi niz godina i vjerovao sam da je to dobar odabir redatelja, jer uvijek je nekako Marko pogodio ono što bih mogao igrati. Kad mi je rekao ono nosiš cijelu predstavu, bit će tu dosta rada. Ne bojim se jer znam da ćemo, evo, a i nekako smo se mi dugi niz godina sa župancima i surađivali. Nekako smo se spojili i stvarno smo napravili smo jednu dobru predstavu. Što se tiče te suradnje, ona je također zanimljiva. Obično na takvim natjecanjima kao što je Festival hrvatskih kazališnih amatera, pa naravno ste rivali, idete sa svojim predstavama. Ovo je baš ispalo odlično jer ste se uspjeli spojiti i to tako spojiti da jednostavno ste odigrali predstavu Pljesak koji ste dobili nakon predstave. Publika je bila oduševljena.
malo smo pitali publiku poslije predstave što misli. Publika je dakle ostala sa smješkom i nakon predstave. Znači da ste napravili, postigli ste svoj cilj. Pa ja mislim da smo stvarili odličan rezultat s obzirom da smo mi do sada bili rivali. Nizom nekih nesretnih događaja Marko Sabljaković s ekipom je došao kod nas u kazalište. Oni su dolazili znači redovno nekoliko puta tjedno. Imali smo probe znači, u gradskom amaterskom kazalištu u Županji. I mislim da u svakom zlu ima neko dobro. Tako se ovdje pokazalo isto tako. Nakon kiše uvijek dođe sunce, da. A pljusak je stvarno pomeo u vodicama. Evo i naša ekipa svjedočila tome. Kakvi su planovi za u buduće? Zdravko, najavljuješ nekakav film? Pa evo, da. Pa evo, već kad smo pričali o tome, Mario Šulina odlučio je snimiti film Žena s gumenim rukavicama. Znači, to je igrani film. Produkcija je Slavonija Nova i evo, očekujemo u jesen da će biti premijera. I to su neki planovi. A što se predstave tiče, evo, čekaju nas sada gostovanja. I poslije Vodica smo već imali jedno gostovanje u Mikanovcima. Tako da planova uvijek ima. kako su protekli Mikanovci? Čujem da je i tamo publika bila oduševljena. Bila je, da. Bila je. O je, publika je bila oduševljena. Mislim da kako smo imali puno predstava prije Vodica, kako bi se pripremali za Vodice i u Vodicama postigli takav uspjeh, onda smo se već uigrali, već smo svi postali opušteni na sceni i već je to izgledalo drugačije. Nama je sad još gore. Mi smo najbolja amaterska predstava. Moramo držati ovaj sada sve pod kontrolom. Kolika je čar dakle, amaterizma, amaterskog kazališta, govori i to da svi radite sve što se moglo malo vidjeti iz reportaže koju smo donijeli. Dakle, od šminkanja, ima tu jedna scena, dakle, kad se Dorijan šminka, do kostima na koje morate paziti da ste ih ponijeli, do scene koju svi zajedno radite, pa do onih uputa redatelja, što su također spomenuli na prosudbenom povjerenstvu, dakle da imate odlično postavljenu scenu i odnos glumaca na sceni. Dakle, sve ima svog smisla. Koliko vam znači sve te pohvale koje ste dobili od povjerenstva? Pa meni znači jako puno bilo koja pohvala, jer ovo je meni prva uloga. I znači da sam na dobrom putu. A drago mi je kad sam čula da su oni nominirani, da su dobili nagradu jer smo mi tim. Pogotovo za recimo Dorijana koji je 16 godina, koji stvarno ima znači neku motivaciju za dalje. Možda će i studirati, mislim glumu, mislim ne znamo da je to dobro jer ljudi uče kroz to. Možda fali općenito, mislim, dobro je doći na takav festival jer glumac uči kroz to. A pogotovo ako nije zato školovan pa će kroz taj neki rad, evo, dugi niz godina i kako radim. Poslije ti dođu neke stvari, razmišljaš o nečemu što si čuo negdje. I mislim da je to dobro i da to treba ono, u praksi stalno raditi, dovoditi profesionalne ljude koji će reći ono, ovo nije bilo dobro, možda trebaš poraditi na ovome. Mislim da je to dobro za motivaciju i ko želi od toga iz tih riječi naučiti, naučit će. Koliko se slažeš s tim da amatersko kazalište nekako opipava bilo naroda, jednog naroda, puls društva i donosi te neke teme koje su možda ne stignu u ovom mainstream kazalište doći do izražaja. Dakle, ono ima neke svoje zakonitosti. Upravo u amaterskom kazalištu dolaze do izražaja neke teme koje su možda i zakopane u nekim lokalnim zajednicama i ne stignu doći do ovog mainstream kazališta. Da. Pa mi smo nekako uvijek prakticirali predstave koje su nekako i dio možda našega tu podneblja slavonske, a također i neke tekstove koji su evo sad trenutno taj lički tekst. Mislim da publika dođe baš ono uživati u tekstu koji je postavljen prirodno, ne znam kako bih to objasnio. Nekada možda neko ko nema naviku gledanja predstave pa ode pogleda neku predstavu pa se možda i izgubi u svemu onome previše arta. Da. A ljudi stvarno, evo, gdje god dođemo, stvarno reagiraju jako dobro i kad smo prije igrali neke tekstove, to je ona emocija, prirodnost,
tekst koji je stvarno zanimljiv, zanimljiv i ljudi to vole. Ljudi to vole, možemo to i mi potvrditi. A evo, naši gledatelji mogu malo i vidjeti kadrova predstave. Dakle, gdje se sljedeći igra? Predstava, znate li? Pa, imate li neki datum? Je, imamo, idemo, da. Evo, idemo, sigurno ćemo igrati, znači, u lokalnoj zajednici. Ne znamo točno gdje. A ono što je još sigurnije da idemo na festival festivala u Trebinju od 20. do 25. srpnja. To je međunarodni festival, znači zemlje sa područja bivše Jugoslavije i natjecateljskog je karaktera. Tako da evo, imamo priliku i tamo osvojiti neku nagradu. Ja vjerujem da hoćete i naravno držimo vam palčeve. Nećemo reći onu riječ na S, to nikad ne govorimo, dakle, nego puj puj. Baš to. Baš to. Evo, hvala vam lijepa što ste mi bili gosti. Naravno, dođite mi opet, pratimo vas i dalje. Vi ste naši prvaci i ja vjerujem da ispred sebe ćete imati još puno dobrih odigranih i predstava nekih drugih, ali naravno i pljuska. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala. A mi, poštovani gledatelji, nastavljamo dalje. U prostorijama Matice Hrvatske u Vinkovcima održan je susret članova s jednim od najpoznatijih pisaca u regiji te predsjednikom Matice Hrvatske Mirom Gavranom. Gavran je autor brojnih komedija, drama, pripovjetaka i romana čija su djela osvojila srca publike diljem svijeta. Njegovi tekstovi prevedeni su na više od 30 jezika, a njegove drame i komedije izvode se u većini zemalja Europske unije. Pogledajmo prilog. Miro Gavran rođen je 1961. godine u Gornjoj Trnavi. Od najranijih dana pokazivao je izuzetan talent za pisanje i stvaranje priča. Njegova strast prema kazalištu razvijala se tijekom odrastanja, već kao tinejdžer počeo je pisati svoje prve drame. Njegova djela prevedena su na više od 40 jezika, izvedena na pozornicama diljem svijeta. A zahvaljujući ogranku Matice Hrvatske Vinkovci, stigao je i u grad na Bosutu. Susret je bio posvećen njegovoj najnovijoj knjizi Obrana jer Jeruzalema, koja je privukla veliku pozornost čitatelja diljem Hrvatske. Ja sam to u biti napisao za svoju dušu. Onda kada je izdavačka kuća Stilus to objavila u 1500 primjeraka, ja sam mislio da su pretjerali s time. Međutim, nakon 6-7 mjeseci knjiga je bila potpuno rasprodana, pa su išli s drugim izdanjima. Sad su mi javili da će uskoro i treće. Što će reći da je to publika, evo, ovih godinu i nešto dana jako lijepo prihvatila i očito su ljudi u tom mom pogledu na ovaj svijet pronašli neke svoje doživljaje istog svijeta. Predstavljanjem knjige Obrana Jeruzalema ogranak Matice Hrvatske Vinkovci pružio je izvanrednu priliku lokalnoj zajednici da se poveže s istaknutim književnikom. Ovaj susret bio je prilika za kulturnu razmjenu između pisca i publike te za promoviranje književnosti i kulture u Vinkovcima, poručeno je na susretu. Uvijek kad u sredinu dođe neko od hrvatskih velikana, to je poseban događaj, a posebice neko kao što je Miro Gavran, čija su djela prevedena na 40 svjetskih jezika, koji je jedini živući svjetski pisac koji ima svoj festival drame koji je europski i do sad se izvodio u 5 država gdje se izvode samo njegove drame. I koji je, evo, ovako bio i ostao veliki, skromni, jednostavni čovjek. Čovjek koji za sebe ima 30 književnih i kazališnih nagrada u Hrvatskoj inozemstvu, po čijim je dramama nastalo više od 350 kazališnih premijera diljem svijeta, a koje je vidjelo više od 4 milijuna ljudi. Poštovani gledatelji, imamo mi i treći blog gostiju. Zadovoljstvo mi je predstaviti. Dakle, s nama je Zvonko Kostelnik. On je iz Saveza Rusina Republike Hrvatske, a s nama je naš kolega Joakim Merdelji. On je predsjednik vijeća s Rusinske nacionalne manjine Vukovarsko-srijemske županije. Dobar dan i dobro mi došli u Dnevni divan. Dobar vam dan. Evo, nedavno je obilježen Dan Rusina. Kako je protekao? Pa evo ga, možemo se pohvaliti da je Dan Rusina se održava već 14. godina i jako smo zadovoljni sa posjetom naših ljudi, jer do sada nismo imali u mogućnosti sudjelovati u takvom danu, rođendanu Rusina u Republici Hrvatskoj.
Stvar je u tome da osim svečanosti koje smo imali u obliku zabavnih i narodnih pjesama, imali smo i pjesme koje su autori samih, sami pisci koji su to i sami čitali, a ujedno smo upriličili i umjetnost Dubore za našeg Petrovčana Evgena Sopke koji jako dobro radi taj Dubores, tako da, da su svi bili zadovoljni i normalno jel da, nastavit ćemo sa tom izložbom, to je sljedeći tjedan na Petrovačkom zvonu. Koliko je bilo publike, jeste li zadovoljni odazivom? Evo ga, ja sam već napomenuo da smo zadovoljni, svake godine je to sve više i nekako smo ustoličili da to bude u Hrvatskom domu u gradu Vukovaru, jer tamo ima i najviše pripadnika Rusinske nacionalne manjine, a i Vijeće Rusinske nacionalne manjine Vukovarsko-srijemske županije ima tamo sjedište, tako da smo odredili to. Druga mjesta gdje, kao što su Petrovci, Mikluševci, Vinkovci, Osijek, oni održavaju svojim kulturno-umjetničkim društvama, djeca održavaju još u školi, obilježavaju, tako da evo ga, širi se na čitavu Republiku Hrvatsku. Što je iznimno lijepo, Joka, moram te pitati koliko je Rusina na području Vukovarsko-srijemske županije i kako su oni rasprostranjeni? Znamo da je nedavno bio popis, kakva je tu situacija? Pa vidi ovako, nas je posle popisa otprilike manje koliko smo i mislili. U cijeloj Hrvatskoj nas ima oko 1340 u samoj našoj županiji, nešto manje od 1000, ostalih znači 300-tinjak, 300 i nešto po cijeloj Hrvatskoj. Od toga je najviše u Zagrebu, ima još dosta u Splitu, u Rijeci, ali manje od 100, tako da nema predstavnika. Izgubili smo i predstavnika u Osječkoj županiji. Nažalost, tu je bio veliki pad, tu je svega 60-ak na cijeloj Osječkoj županiji Rusina, a znamo da je inače prije bilo preko 100 i da u Osijeku ima puno Rusina. Nažalost, mnogi Rusini se ne izjašnjavaju svoju nacionalnu pripadnost, izjašnjavaju se li kao većinski narod, neizjašnjeni ili pripadnici nekih drugih. I nažalost, to nas, odnosno izgubili smo zbog toga pravo na koordinaciju, tako da sad sva vijeća rade za sebe. Mi smo koordinaciju do prošle godine imali. Nažalost, morali smo je ugasiti, tako da sad svako vijeće za sebe radi. Evo, meni je sad kraj mandata. Ja sam 4 mandata vodio to vijeće u županijsko-rusinsko. Tako da jako dobro poznam problematiku naše manjine u Hrvatskoj. Dok smo imali koordinaciju sa Zagrebom, sa Osijekom, mi smo uspjeli dosta toga riješiti od svečane pjesme, od zastave, od grba, odnosno sve što se moglo. Čak smo izdavali i neke knjige. Pa radili smo zadnjih par godina i još to smo preko interneta direktne prenose Dana Rusina. Ove godine, nažalost, zbog nekih tehničkih razloga nismo to napravili, ali nije bitno. Kažem, Rusina je najviše u Vukovaru kad gledamo. Onda posle toga u Petrovcima, to je po 300 i nešto, i u Mikluševcima je negdje oko 200-tinjak malo više. Ostali su po drugim mjestima manje, kao Vinkovci, ne znam, po Osijeku nešto manje. Rajevom selu, Gunja. Rajevom selu ima da dosta tamo. Dosta. Tako da ima nas svugdje pomalo, pa čak i u Loku ima, ako tamo nisu apsolutno organizirane, ima ih dosta. A ima nas, ali nažalost to što je organizirano u kulturnim društvima to radi. Već mladi nisu zainteresirani, što je najtragičnije. Evo, možda i ovo gostovanje dakle, da potakne mlade Rusine da se jave i da se pridruže djelovanju u lokalnoj zajednici, jer je to iznimno važno za opstojnost jedne nacionalne manjine. Kada govorimo o Rusinima i o Rusinskom vijeću koje će biti održano, što će biti neke glavne točke o kojima će biti riječ? Pa ja sad odlazim, ja više čak nisam htio biti ni na listi, a za tih 16 godina koliko sam imao 4 mandata, mislim da sam se istrošio. Ja ću i dalje raditi u rusinskom etnosu i na kulturi, na informiranju, na svemu. Ali mislim da je, pošto je Zvonko dobio najviše glasa, vjerojatno će biti predsjednik, pa neko vam više kaže šta planira u idućem. Koji su planovi? Pa evo ga, ono što smo već godinama i započeli, to je žrtvoslovnik, u stvari spomenik našim poginulim Rusinima, braniteljima i žrtvama, civilnim žrtvama. Treba napomenuti da je poginulo 97 Rusina, to je nekih 3,5%, jel, to je jako veliki broj za našu malu populaciju, a pogotovo evo ga tek sada vidimo, jel, kad je i došao ovaj nesretni rat, došao
jel da, vidjeli smo da jedan dio populacije je se odselio i u zapadnu Europu, Kanadu, Australiju, jel da, i ti nam se ljudi nisu više vratili. Tek sad vidimo koliko to znači, da ne govorimo o tim svim poginulima i sjećanje na to. Grad Vukovar nam je dao jednu svoju parcelu, dio na kojem ćemo izgraditi, tako da je idealno rješenje već imamo, da. Napravljeno. I evo ga, čekamo konstituiranje vijeća da bi počeli u realizaciju ovog prvog za nas vrlo važnog projekta, zbog toga što ovako mi ako kažemo poginulo je 97 ljudi. Ali probajte nabrojiti. Pa ne možemo nabrojiti 10. Treba ime i prezime da stoji, da bi sva pokoljenja znali da su to ljudi koji su poginuli za nezavisnu Hrvatsku. Jel da, dali su svoje živote, tako da ne smijemo zaboraviti njihovu žrtvu. Naravno da ne smijemo zaboraviti njihovu žrtvu. Ne kaže se uzalud da je država bogata onoliko koliko ima nacionalnih manjina i koliko naroda ima i jezika njeguje, a to svakako jedno od njih su definitivno i Rusini. Spomenuli ste Petrovačko zvono, uskoro će se održati. Kakvi su planovi, kada će biti, što sve možemo očekivati? Pa evo ga, isto se moramo pohvaliti već kad imamo priliku, jel da je prvo Petrovačko zvono počelo u prošlom stoljeću, to je 1969. godine, jel da, i po svim godinama da nije bilo rata, ove bi godine bilo 54. No, međutim, mi obilježavamo 50. zbog toga što se održalo 50. Jubilarno. Jubilarno je sada 50. Zvono i evo ga, to je dostignuće svih naših kulturno-umjetničkih društava. Nažalost, pojedine članice još su se ne ugasile, nego su privremeno su se prestale financirati, jel da, pogotovo u Zagrebu jedan dio. Jedna udruga nam u Rijeci se privremeno odustala od financiranja, tako da evo ga sa dvije manje udruge. A ostalih 8 udruga će normalno sudjelovati sa svojim pjesmama, plesovima i pogotovo naši, moram napomenuti, pisci, mladi pisatelji, stariji koji pišu i koji uvijek znamo reći da ono što nije zapisano, to će se zaboraviti. Evo ga, puno knjiga smo napisali, tako da za ovu godinu imamo i promociju knjiga. To je 5 knjiga koje smo u prošloj godini izdali, a za ovu godinu isto također imamo 5 godina koje smo putem savjeta aplicirali i odobreno nam je, nešto je županija odobrila, nešto općina i tako. Tako da mislim da je od programa što se tiče naših ljudi jako zabavno i kako da kažem, riznorodno. Raznovrsno. Da, tako da će imati prilike evo ga uživati u svemu. A mi ćemo to naravno sve popratiti. Joka, moram te pitati kao vijećnik na odlasku, što bi ti, kakvu ostavštinu ostavljaš iza sebe i što ostavljaš tim nekim novim generacijama, nekim novim vijećnicima koji dolaze? Koja bi bila poruka Rusinima s ovog našeg područja? Možemo vidjeti da su oni nekako, da ste nekako skoncentrirani upravo tu u ovom našem kraju i da im je važno odaslati pozitivnu poruku. Pa vidi ovako, i nismo imali, rekao sam, ni zastavu, ni grb, ni svečanu pjesmu, ni sve smo to uspjeli napraviti. Izdali smo kao vijeće, to jest kao koordinacija te neke knjige i to pokrenuli su s mnogo čega. Mislim da ovo novo vijeće, odnosno svi ovi, ova vijeća općinska u Tompojevcima, gradsko Vukovaru i u Bogdanovcima općinsko, da bi trebali nastaviti taj kontinuitet, održavati to i dalje, sve te naše manifestacije. Nije samo Petrovačko zvono, imamo mi onaj sajam knjiga, sajam nošnji zajedno sa drugim manjinama. Da kažem, ja sam bio i dopredsjednik koordinacije svih manjina naše županije u ovom mandatu zadnjem, tako da znam i te stvari. Ali mi smo bili kao naše vijeće, smo bili nositelj tih dviju manifestacija, što zajedno sa ovima radimo. Imamo sve u biti uvjete, za sredstva nije problem. Znači, samo treba raditi, treba entuzijazma. Malo je sad vijeće podmlađeno,
neki stariji su normalno otišli, smjena generacije, ja sam se čak povukao, mogao sam biti običan član, ne želim, prepuštam mlađima. Ja bih više apelirao na naše mlađe s ovog područja koji ima u gradu Zagrebu, ne znam da li gledaju emisiju, sumnjam, ali da do njih dođe. Ima oko 40 mladih s ovog područja koji žive u Zagrebu, koji se druže na Fejsu, ali se ne mogu, ne žele se, ne znam šta, ne mogu se skupiti da osnuju udrugu ko što je nekad bilo. Jer sve ta naša kultura je krenula od studenata koji su 60-ih godina živjeli u Zagrebu, kad se to sve oživjelo, kad je stvoreno i to Petrovačko i sve. Mislim da ti intelektualci, uglavnom intelektualni kadar u Zagrebu, da bi oni trebali da se tamo pokrenu, da od tamo to krene. Jer nama je sva intelektualna elita u biti u Zagrebu, ovdje je malo intelektualaca, oni bi trebali ući. A ovi amateri će i dalje ući. Nažalost, sve manje ovih tu naših mladih koji su ostali, koji još nisu pobjegli u inozemstvu na zapad, u Hrvatsku, da se zainteresiraju da više rade. Malo je teže njih skupiti da plešu, da pjevaju, da to, a polako i ovi stariji odlaze, nažalost. Smjena generacija dolazi. Nadam se da mlade, da se neće naše društvo ugasiti, da će mladih biti. Kritična su nam neka društva kao Vinkovci koji su stari. Ne znam, mogli bi se Rajom Selu malo oživiti. Ajde, Mikluševci, Petrovci, Vukovar će se držati. A daj Bože da se održimo. Vidjet ćemo koliko će nas biti kroz 10 godina na sljedećem popisu. Bojim se, ali mislim da nećemo nikad izumreti, da će uvijek neka grupica ostati kojima će biti ta nacionalna svijest. A možda će se neki mladi i vratiti svojim korijenima, kao što je bilo primjer u Slovačkoj, gdje je bilo zabranjeno ono rusinsko zbog politike SSR-a i to. I gdje je primjer, sada već ima preko 30.000 Rusina, u prošlom popisu ih je bilo 16, prije toga par tisuća, i tako da će i kod nas se neki mladi svijest probuditi pa da će nas biti više. Nadamo se i mi ovom scenariju, jer to bi bilo odlično. Da, naravno, mi ćemo pratiti sve i podizati naravno svijest i pozvati sve one da vam, koji su voljni da vam se pridruže i da nastave tradiciju. Hvala vam lijepa što ste mi bili današnji gosti i uživat ćemo na Petrovačkom zvonu i naravno popratiti sve skupa. Hvala vam lijepa. Hvala na pozivu. A mi smo, poštovani gledatelji, došli do kraja još jednog dnevnog divana. Malo smo produžili emisiju. Ja se nadam da se ne ljutite. Hvala vam što ste i ovog popodneva bili upravo s nama. Ostanite naravno uz program Vinkovačke televizije. Želim vam ugodan ostatak dana.